Iako sam mlada, uvijek su me pratili izraženi podočnjaci i umoran izgled lica. Nakon godišnjeg odmora, kolege na poslu su me znali pitati zašto izgledam tako neispavana. Sada sam konačno odlučila to promijeniti. Stavili smo preparat u regiju ispod donjih kapaka i na taj način iznevelirali i ublažili prijelaz prema licu. Time se izgubio umoran izgled lica. Sad izgledam konačno onako kako se i osjećam. Smetala su me sve češća pitanja. Jesam li umorna, zašto nisam dovoljno naspavala? Sad ću biti sretna ujutro kad se pogledam u ogledalo. Više neću morati nanositi puno make-upa da prekrijem podočnjake. Sigurno ćemo se ponovo vidjeti.